Novi dan, novi vrh. Danas vrh broj 39, Martinščak. Visok je 346 metara i nalazi se u regiji 7 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza, Karlovačko pokuplje, Kordun i Banovina. To sve je u Karlovačkoj županiji. Dobro, nije cijelo područje, dio je i Sisačko-moslavačkoj, ali ovaj dio gdje mi danas idemo se nalazi u Karlovačkoj županiji u regiji 7. Krećemo pokraj mjesta Ladvenjak, to je nešto malo južnije od Karlovca, ali relativno blizu. Vrh bi trebao biti poprilično kratak, lagan, mali uspon, brz i tako. Piše da na stranicama Hrvatskog planinarskog saveza da je vrh stožastog oblika. Vrijeme očekujemo ugodno, kraj je ljeta, početak jeseni, znači još uvijek ugodno. Možda bi moglo biti prevrtljivo pa ćemo se za to pripremiti, ali ne bi trebalo biti nekih problema. Evo ga, kao i uvijek da vidimo sad našu rutu. Ruta, evo tu smo, Martinščak, 346 metara. Evo, doći ćemo ovdje, vrh se nalazi malo ispod Dugaresa, Turanj, evo ispod Karlovac, Turanj, vidite kud ide ova glavna cesta i tu. I ovdje negdje ćemo se parkirati, znači tu i tu negdje se parkiramo. I onda idemo pješke ovdje, spajamo se na ovaj put, ovdje se spajamo na ovaj i vrh 346, evo ovdje piše 345. Znači to je plan, očekivano vrijeme hoda 1 sat i 6 minuta. Duljina 3,08 km, znači 3080 m, 160 m uspona. Planinarski put 2,08 km. Put manje od 100 m, cesta 932 m. Evo vidite, ovdje je cesta, ovdje je planinarski put. Profil uspona 13%, 13, 13, 13. Znači cijelo vrijeme se penjemo, ali nije preveliki uspon, tako da ne bi trebalo biti preteško i relativno kratko. Evo, od opreme uzet ćemo 1 litru vode i naša standardna planinarska oprema, majica, hlače, naše planinarske tenisice i to je to. Evo ga, pa da ne duljimo, idemo da vidimo gdje smo to stigli i gdje smo se ovdje parkirali. Tu smo, evo ga, sad krećemo ovuda gore, parkirali smo se ovdje kod groblja, vidite. Evo, tu se nalazi groblje i znači kao i uvijek pokrenut ćemo našu komut rutu. Evo ga, Martinščak vrh, navigation, start anyway, ovdje tamo je početak. Vidite, ova crvena točka smo mi. Neće nam izoštiti. Evo, izoštri. Znači, naš cilj, Martinščak. Evo. Sad to moramo obići. Evo, pa krećemo. Ovakav je put u početku. Široki šumski put. Puno je lišća, kasno ljeto, početak jeseni, tako da počelo je lišće padati po putu. Vidjet ćemo sad dalje da li je cijelim putem takav put ili ima i težih dijelova. Dalje, nažalost, ne možemo, srušilo nam se grana na put. Evo, vidite. Šalim se, naravno da ćemo proći, ali evo, jedna srušena grana. Ovdje vam ima puno kestena, snimit ću vam u povratku, ali znači od groblja, ovaj prvi dio, cijelo vrijeme kesteni. Tako da vi koji ste tu iz Karlovca i okolice, lijepo od u jesen od groblja do Martinščaka i naberete odmah i kestene. Budem vam pokazao poslije i kestene da vidite. A sad idemo do vrha što prije.
Stigli smo do jednog raskrižja i mislim da ovdje treba ići lijevo, a oznake nisu baš nešto. Vidite, sad moramo ići ili ovdje unutra, ili ovdje. Ovdje izgleda kao da je nekakvi put, ali isto nema nikakvih oznaka. Tako da probat ćemo po ovom putu pa ćemo vidjeti da smo na dobroj ruti. Tu su kesteni, da vam malo pokažem. Vidite koliko ih ima. Evo ovdje tri. Hopa. Samo treba skupljati. Kestena cijelim putem. Već je gotovo pravilo da su ove najlakše i najkraće staze, kao što je Martinščak, obično najlošije. Vidite to, jedva prolazimo, sve je zaraslo, niko ne održava prolaz. I tako, loše, loše. Ali nekako ćemo proći. Hoho, uspjeli smo izaći na asfalt. E, sad će dalje biti lagano. Sad smo mi na vrhu. Da, i evo nas, tu je crkva, odašiljač, ne znam, tu je negdje i vrh, sad ćemo ga potražiti. Vidite oznaku kupice, znači stigli smo na neki vrh, na Martinščak. Sad moramo pronaći žig, kutiju sa žigom, stupić, da vidim, ovu pogled ima, ima. Evo sad ću vam pokazati. Samo da ovdje dođemo do crkve. Evo, okoliš je uređen. Vidite. Evo pogleda. Izgleda da je neki vrh. Nije uopće loš. Kako se i šume činilo da bi moglo biti loš. Uprek vidimo i na ovu stranu, na zapad. Vidimo da sunce zalazi podne. Znači zapadna strana. Evo. Mislim da je, vidimo već odavde. Čini se da je ovo stup. Tu je sigurno i žik i sve. Znači, stigli smo vrh Martinščina, Martinščak, evo ga, tu smo, vrh Martinščak, 346 metara, HPD Martinščak, evo ti, da vidimo, unutra, hrpa papira, i evo nam je žigo. Pronašli smo žigove odmah, super. Obilaznica, 4 rileke, ne znam, ovo je neka karlovačka obilaznica, vjerojatno. Evo, vidite, to vam je to. Poprilično lijepo, je sunčani brižuljak sa crkvom, sa mnoštvom kupica za sjedenje. Evo, predivno. I pogodom. Sad baš nam je tamo i sunce, ali opet se poprilično dobro vidi. Evo. Da vidimo, sad idemo ovdje u sjenu, pa da vidimo gdje smo to na našoj kumutruti kao i uvijek. Evo ga. Sad ćemo vidjeti. Evo gdje se nalazimo. Evo ga, sam vrh Martinščak, vidite. Znači to je to, stigli smo. Od ovud tu, do ove strelice, pa do ovog tu izlaza, tu počinje negdje, ovdje počinje asfalt. E, tu vam je sve puno kestena. Samo tu dođete i berete na jesen. Evo ga. Znači to bi bilo to. Vrh Martinščak. Evo još jednom da vidimo panoramu. Sad ja uzmem žig. Slikamo se i povratak. Povratak do automobila i možda još koji kesten naberemo i tako. Vidite, predivno. Predivno zapravo. Tu,
U Karlovcu. Pokraj Karlovca. Vrh. Evo ga. Vidite pokut. Šumoviti krajolik. Tamo je već negdje Slovenija u vodeljini. I hrpa antena. Crkva okružena sa antenama. A tu smo stigli dolje. Evo ga. Vidite to. Evo. Još sad ovo što sam rekao, pa se vraćamo. I to bi bilo to. Napuštamo Martinščak. Evo, vraćamo se. Nadamo se da će biti lakše nego gore, onaj ulaz u šumu, ali nekako ćemo proći. Evo, pa vidimo se dalje. Na povratku, evo, opet silazimo s ovog asfalta i ovdje ulazimo u šumu. Vidite, neko ovo navozio, pa baš se ne može proći, okolo je zaraslo, ali provući ćemo se. Opet prolazimo i pokraj srušene grane. I vraćamo se. Sad će tu dolje biti još kestena i onda smo kod automobila i kod groblja. Vraćamo se. Evo, ovdje je neka livada. Čini mi se da se nešto vidi s nje, pa da pogledamo o čemu se radi. Evo. Došli smo na livadu. Vidimo lovačku čeku. I tamo u daljini vidimo crkvu. Ona se ističe na ovoj tamno svjetloj snimci. I to je to, stigli smo, vrh Martinščak osvojen. Evo, da zaustavimo rutu kao i uvijek. Stop. Finish and save. Finish and save. Hiking, yes. Skip. Evo, Martinščak, 346 metara, 50 minuta vrijeme hoda, 3,47 km, 4,1 km na sat. Evo profil uspona, 160 metara gore i dolje. I to je to, znači bilo je kratko, da nismo brali kestene, bili bi za toliko vremena koliko i piše gore. Evo da vidite i kestene. Vidite, još ih imamo, tu su mi unutra, baš se i ne vide najbolje u torbi. Ali evo, pokažem, vidite koliko smo ih nabrali. Da. I to bi bilo to, evo, ako vam je video bio koristan, ako vam se svidjelo, pogotovo pogled s vrha i crkva i ravnica, baš je lijepo. Lajkajte ovaj video, pretplatite se da vidite i moje ostale videe gdje ja posjećujem sve hrvatske vrhove. I ako ste u mogućnosti, možda razmotrite da donirate koju kunu za fond za južnu Hrvatsku i za južne i za otoke Hrvatske, znači južna Hrvatska i otoci. Jer moj cilj je obići sve hrvatske vrhove, a dolje dosta je skupo, budući da sam ja iz sjeverne Hrvatske. Znači smještaj, prijevoz, autoput, trajekti, pogotovo ako se ide u ljetu, a neki vrhovi poput Dinare i Vaganskog vrha, niti ne možete ići. Možete, ali snijeg je ogroman ako idete zimi. Evo, to bi bilo to. I želim vam ugodan nastavak dana i uživajte u ovako lijepim vrhovima. Pozdrav, ljubitelji prirode i planinari!